pridružili na konferenciji koja je vezana za inflaciju i za stabilnost cijena, ili bolje rečeno nestabilnost cijena u režiji HNB-a. Prije nego što praktički ovaj krenemo, obratit će vam se Davor Nađi, predsjednik stranke Fokus. Dobar dan svima još jednom. Evo, danas imamo na dnevnom redu u Saboru izvješće HNB-a, prema kojem se dobrim dijelom odgovornost za inflaciju pokušava svaliti i na poduzetnike. Međutim, treba reći da poduzetnici se nisu promijenili. Dakle, poduzetnici su cijelo vrijeme isti poduzetnici. Jel? Dakle, teško je reći da je zbog njih došlo do inflacije. Iz tog možemo zaključiti da pravi razlog visoke inflacije ipak leži negdje drugdje. A to negdje drugdje zapravo u vladinim politikama i politici HNB-a od proljeća 2020. godine. Naime, od tada smo imali situaciju da je preko polovice zaposlenih jedno vrijeme bilo zapravo na državnoj pomoći, da su mnoge druge skupine stanovništva također dobivale novac od države, a u tome je dakle asistirao HNB sa otkupom državnih obveznica. Na taj način zapravo su i Vlada Republike Hrvatske i HNB, ali naravno u kombinaciji sa nekim vanjskim šokovima, doprinijeli visokoj inflaciji koju danas imamo. Međutim, s obzirom da je ona znatno viša nego u mnogim drugim zemljama Europske unije, vidimo da dakle nije da se radi u potpunosti samo o uvezenoj inflaciji, nego i na Vladi i na HNB-u leži dio odgovornosti za nju. Samim time HNB zapravo iznevjerio svoj glavni cilj, a to je stabilnost cijena, i dakle to je nešto na čemu HNB u budućnosti primarno treba raditi, jer ako pogledamo zapravo što visoka inflacija znači, ona znači to da građani postaju siromašniji, a država postaje bogatija. Dakle, državni proračun, ne poduzetnici, nego državni proračun je najveći dobitnik visoke inflacije, što vidimo po rekordnom punjenju, koje dakle prihodi državnog proračuna rastu po višim stopama nego što je to rast BDP-a, i to dakle nije održivo. Naravno, takav rast je zapravo dolazi iz rasta cijena, ne izrasta primjerice količina prodanih roba koji bi dakle pozitivno doprinosio gospodarstvu. Stoga evo pozivamo dakle da se upravo to bolje punjenje državnog proračuna iskoristi za nešto pozitivno, a to je da se dakle smanji porezno opterećenje prvenstveno prema građanima kroz smanjenje poreza na dohodak. Hvala. Kao što je naveo predsjednik, htio bih samo navesti da članak 3 je tu vrlo decidiran. Znači, osnovni cilj HNB-a je stabilnost cijena. Znači, ne možemo se ponašati danas u modernoj Hrvatskoj na sličan način kao što se ponašala Centralna banka nekada krajem Jugoslavije, gdje praktički je to bio sekundarni cilj. To bi trebao biti primarni cilj, kao što je i ostalim zemljama koje možemo vidjeti po modernoj Europi, i to je ono što ćemo sigurno danas istaknuti kroz naše izlaganja unutar Sabora. Ako imate kakvih pitanja, možete slobodno.